Društveni život općine Popovača vrlo je dinamičan i živ. Uz brojne udruge građana koje aktivno kao nevladin, odnosno treći sektor, sudjeluju u javnom, sportskom i kulturnom životu Popovača i njenih naselja, tu su i vatrogasna društva okupljena oko općinske vatrogasne zajednice kao jamac sigurnosti imovine, ali i pokretač mnogih zbivanja u naseljima diljem općine. Javne ustanove također su vrlo važan segment društvenog života u Popovači. U samom središtu općine, dakle naselju Popovača, nalazi se središnja osnovna škola, vrtić te knjižnica i čitaonica u kojoj se događa velik broj kulturnih zbivanja. Brojne udruge bave se širokim krugom djelatnosti. Tradicija kulturnog života održana je kroz generacijska nasljeđa, što dokazuju nošnje kulturno-umjetničkih društava iz Vodera, Osekova, Potoka, Strušca, Gornje i Donje Gračenice, te zbirkom Zorke Sever. Postoji vrlo aktivna grupa likovnih umjetnika, povijesna udruga Moslavina, nezavisna udruga mladih, brojna kulturno-umjetnička društva koja kroz svoje aktivnosti daju doprinos očuvanju tradicije, ali sudjeluju u turističkim događajima. Dakako, jedna od najvažnijih manifestacija kojom se ponosi općina Popovača svakako su Voloderske jeseni, s više od 3,5 desetljeća dugom tradicijom. Uz Voloderske jeseni vinogradari Popovača i okruženja organiziraju tradicionalne proslave proljeća u Popovači, Ivanja, Vincekova i Martinja, koje privlače sve veći broj turista. Vjerski život na ovom području općine Popovača također je važan segment ukupnog društvenog života u Popovači. Na prostoru općine djeluju 4 župe: Popovača, Gornja Jelenska, Voloder i Osekovo. Značajni sakralni objekti nalaze se u samoj Popovači te naseljima Osekovo, Voloder i Donja Gračenica. Općina Popovača ima vrlo razvijenu infrastrukturu. Uz važne prometne pravce poput autoceste i željezničke pruge, na području općine nalazi se niz županijskih te nerazvrstanih cesta u kojima dijelom skrbi općina kroz ulaganje iz svog proračuna. Općinske vlasti ulažu velike napore i sredstva u održavanje postojeće i izgradnju nove infrastrukture, poput cesta, vodovoda, kanalizacije i plinovoda. Na području općine Popovača nalazi se i vodocrpilište Ravnik, koje između ostalog pitkom vodom snabdjeva općine Velika Ludina, Popovača te grad Kutinu. Na samom području općine Popovača te najbližem okruženju nalaze se brojni izvori pitke vode značajnih kapaciteta. Poticajna stanogradnja i građevinske te poslovne zone i zemljišta u Popovači su jamac ostanka stanovništva na ovom području, kao i dolazak investitora, ali i novih stanovnika. Ulaganje u komunalnu infrastrukturu bio je i ostao jedan od najvažnijih ciljeva općinskih vlasti Popovača. Područje općine Popovača jedno je od najperspektivnijih u županiji Sisačko-moslavačkoj, vezano uz razvoj kontinentalnog turizma. Moslavačka gora izvanredno je lovno i izletničko područje s već razvijenom infrastrukturom. Poseban obol razvoju turizma u Popovači daju brojni vinogradari i vinari, koji u svojim živopisnim ljetima poput one voloderske nude ponudu domaćih jela i pića, a nositelj ove vrste turizma svakako je najjači vinski brend u okruženju Škrlet, proizveden od istoimene autohtone sorte. Privatne vinarije poput one Trdenić, Prpić ili Miklaužić privlače sve veći broj turista, kako stranih tako i domaćih u Popovaču i okolicu. Blizina glavnog grada Zagreba, ali i laka dostupnost državljanima Austrije, Njemačke ili Mađarske, čini Popovaču sve izglednijom, značajnijom turističkom destinacijom kontinentalne Hrvatske. Rub parka prirode Lonjsko polje gotovo dotiče rub općinskih središta i značajnijih naselja poput Osekova, Donje Gračenice i Strušca, te nudi posjetiteljima nezaboravan boravak u netaknutoj prirodi.
Ergela arapskih konja u Voloderu uskoro će ponuditi i školu jahanja, a sve jače utjecaj Zagreba, ali i rast interesa za upoznavanjem unutrašnjosti Hrvatske, preduvjet su da upravo turizam u Popovači postane među najjačim granama gospodarstva uz malo i srednje poduzetništvo. Obilazak povijesnih lokaliteta poput rimskog nalazišta Ciglenice pored Osekova, ostataka srednjovjekovnih utvrda rasutih u gustim šumama pitome Moslavačke gore, predivnih sakralnih objekata u Osekovu, Gornjoj Jelenskoj, Voloderu, te višestoljetne drvene kapelice u Donjoj Gračenici, dio su ponude općine Popovača. Popovača svojim posjetiteljima nudi uživanje u primjerima tradicijske gradnje, očuvanom folkloru i običajima. Postoji 1000 razloga za posjetu ovom dijelu Hrvatske, čiji su turistički i gospodarski potencijali gotovo nevjerojatni. Stoga se informirajte i budite gost najljepšeg dijela Moslavine, općine Popovača. Ovaj kratki promotivni film vodit će kroz općinu Popovača, te poziv svima da nas posjete i osjete čaroliju sastavljenu od prekrasne prirode, spoja veličanstvenog Lonjskog polja, Moslavačke gore, ali i duge tradicije, burne povijesti i sve suvremenije budućnosti našeg moslavačkog kraja. U Popovaču ste dobrodošli kao ulagač u gospodarstvo, poduzetnik, slučajni prolaznik ili turist. Posjetite zeleni biser Moslavine nadomak srednjoeuropskih centara Beča, Budimpešte ili Minhena i otkrite jedinstvenu ljepotu življenja upravo ovdje, u Popovači. Dobro nam došli, dragi gosti.